Zastupnici u Skupštini kantona Sarajevo jučer su jednoglasno usvojili izmjene Zakona o socijalnoj zaštiti, zaštiti civilnih žrtava rata i zaštiti porodica sa djecom koje ministrice za rad, socijalnu politiku, raseljena lica izbjeglice kantona Sarajevo Amela Daudbegović okarakterisala kao veliko poboljšanje u ovoj oblasti. Upravo je gospođa Daudbegović moja sagovornica na ovu temu i njeni saradnici, gospodin Nurija Hodžić i Zoran Timanec. Dragi moji gosti, dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, hvala i vama i gledaocima televizije. Evo ministrice, da krenemo od vas. Mnogo je izmjena i dopuna jučer usvojeno na Skupštini kantona Sarajevo. Možda kao nekim značajnije izmjene ja bih izdvojila kampus koji je smješten u univerzitetskom centru, čini mi se li tako, na Pohvalićima. Pa evo da nam vi kažete konkretno o čemu se tu zapravo radi. Znači, ovaj zakon je imao u više dijelova svoje izmjene i dopune iz oblasti socijalne zaštite, iz oblasti zaštite porodice sa djecom i kada su u pitanju naše javne ustanove. Izmjene i dopune su vršene prije svega radi usklađivanja sa federalnim zakonom o zaštiti i postupanju djece sa maloljetnicima, federalnim zakonom o socijalnoj zaštiti i zakonom o radu. Pored nomotehničkih izmjena i usklađivanja, urađene su značajne izmjene po pitanju javnih ustanova pri Ministarstvu rada socijalne politike, pa između ostalog i javna ustanova terapijska zajednica Kampus, jer se ukazala potreba zbog povećanog maloljetničkog prestupništva na kantonu Sarajevo da uradimo jednu dobru stvar, a to je da u skladu s tim zakonom izvršavanje odgojne mjere izrečene od strane nadležnog suda možemo maloljetne počinioce i prestupnike smjestiti u tu ustanovu zavodskog tipa do 23. godine života, što do sada nismo imali mogućnost i ovo je jedan veliki napredak po pitanju rješavanja maloljetničkog prestupništva na kantonu Sarajevo. Također, jedna od bitnih izmjena je i u Domu za djecu bez roditeljskog staranja, na koji način smo propisivanjem ovih mjera pokazali javnu brigu za djecu bez roditelja, koja su do sada mogla tu boraviti do 18. godine, a sada je ona produžena do 27. godine života, ukoliko se nalaze na redovnom školovanju, odnosno do 21. godine života, i ta djeca će biti smještena u kuću za mlade koju mi pripremamo i da se stavi u funkciju i na taj način u stvari spremamo za samostalan život. Također je izvršena izmjena, odnosno usklađivanje naziva disciplinski centar za maloljetnike u odgojni centar. Ostalo se ne mijenja i odgojna mjera koja izrečena od strane suda je bila do 20 dana, sada je 3 mjeseca. Ja ću vas, ministrice, morati nešto kratko prekinuti zbog nekih tehničkih problema dok to ne sredimo, pa ćemo nastaviti naš razgovor. Brzo se vraćam. Izvinjamo se zbog tehničkih problema, ipak je ovo emisija uživo. Mi ćemo nastaviti naš razgovor. Ministrice, s vama ću evo nastaviti da razgovaram vezano za smještaj osoba u socijalne ustanove. Evo, gospodine Hodžiću, pitanje za vas, nekako je često aktualna tema. Gospodine Timanac, oprostite, aktualna tema oko porodiljske naknade u kantonu Sarajevo. Novim zakonom je uvedena još jedna izmjena. Pa evo da kažete šta podrazumijeva ta izmjena. Evo, ja bih prvo izrazio zadovoljstvo da je Skupština kantona Sarajevo juče prihvatila prijedlog Ministarstva za rad, socijalnu politiku, raseljena lica izbjeglice kantona Sarajevo zakon o izmjenama i dopunama zakona o socijalnoj zaštiti, zaštiti civilnih žrtava rata i zaštiti porodice sa djecom. Dakle, ovaj zakon ima taj jedan segment zaštite porodice sa djecom i u nekoliko svojih članova je doživio izuzetno bitne i važne izmjene kada su u pitanju dodatak na djecu i kada je u pitanju zaštita porodilja koje se nalaze, znači koje su u radnom odnosu, nalaze se na porodiljskom odnosu u odmoru. Kada je u pitanju dodatak na djecu, izuzetno je bitno reći da se sada više ne zahtijeva kao uslov za ostvarivanje ovog prava da oba dva roditelja imaju državljanstvo Bosne i Hercegovine, već je dovoljno da pored djeteta i samo jedan od roditelja ima državljanstvo BiH. Druga stvar koja je jako bitna kada je u pitanju zaštita djece, pogotovo djece sa invaliditetom, je što sam ovoj djeci koja imaju utvrđen najmanji invaliditet od 90% omogućava ostvarivanje uvećanog prava na dječji dodatak, što
do sada nije bilo i na ovaj način se otišlo puno dalje nego što je to potpisao federalni zakon. Kada su u pitanju same porodilje, znači taj dio zakona se odnosi na zaposlene porodilje. Prije svega je izvršena dopuna zakona kada su u pitanju porodilje koje imaju pravo na pola radnog vremena ukoliko počnu raditi. Mm-hmm. Znači, to je urađeno na prijedlog sindikata na taj način je naš zakon usklađen sa zakonom o radu. Ja ne znam da li je jedan kanton još uradio znači, takve izmjene ili dopune. Ta izmjena se sastoji u sljedećem. Dakle, porodilja nakon što istekne porodiljsko odsustvo ima pravo dakle, da joj se plaća pola radnog vremena koje radi godinu dana nakon porodiljskog, odnosno ukoliko ima blizance, onda su to dvije godine. A ukoliko postoji od strane nadležne zdravstvene institucije znači takav jedan nalaz da je potrebno da majka ostane sa djetetom još tri godine, dakle to su sljedeće tri godine na koje mi plaćamo znači pola tog radnog vremena. Ta iznos je 180 maraka zajedno sa svim onim doprinosima koje mi uplaćujemo inače za zaposlene porodilje. Druga stvar što se tiče porodilja je izuzetno bitna i tiče se porodilja koje su imaju zaključen ugovor o radu na određeno vrijeme. Do sada smo imali situaciju da takve porodilje nakon što je u toku porodiljskog odsustva istekne im ugovor o radu, mada sa poslodavcem zaključen novi ugovor o radu, prestaje im to pravo kao zaposlena porodilja i one nastavljaju i ostvarivati pravo kao nezaposlene, što je bio apsurd. Ovim zakonskim izmjenama smo znači, ispravili tu jednu nelogičnost. Naravno, propisali smo kao uslov da mora biti zaključen novi ugovor o radu i da od strane poslodavca mora postojati kontinuirana uplata doprinosa po osnovu radnog odnosa. Smatram da smo na ovaj način zaista unaprijedili oblast socijalne politike u kantonu Sarajevo, a pogotovo kada je u pitanju zaštita porodice sa djecom i sve ovo, naravno da po meni ima jako bitnu ulogu i kada je u pitanju natalitet. Natalitet, da, zaista mnogo pogodnosti za majke, odnosno da. Porodilje. A gospodine Hodžiću, odakle će se sredstva obezbijediti za sve ove izmjene? I evo možemo li pričati o visini naknade iz dječjeg dohotka i porodiljske naknade? Ovako, što se tiče financijskih pokazatelja, mogu reći da su sredstva obezbijeđena u budžetu kantona Sarajeva na poziciji ovog ministarstva za provođenje ovog zakona u izmjenama i dopunama zakona o socijalnoj zaštiti, zaštiti civilnih žrtava rata i zaštiti porodice sa djecom. To je na godišnjem nivou, znači dodatnih sredstava po ovom zakonu negdje oko 88.000. Na području kantona Sarajevo imamo 39.196 korisnika prosječno mjesečno koji ostvaruju neki od prava po ovom zakonu. Znači 39.196 korisnika i redovito se mjesečno sve naknade po osnovu ostvarenog prava izmaruju za prethodni mjesec najdalje negdje do 20. u tekućem mjesecu i za dječju zaštitu, i za civilne žrtve rata i za socijalnu zaštitu. Što se tiče naknada porodiljama, njih u radnom odnosu ima trenutno negdje prosječno mjesečno oko 1817 i njihova naknada izostala je 360 maraka plus svi plaćeni porezi i doprinosi na teret osiguranika i teret poslodavca. Znači, to je i puna bruto plaća koju mi za 1817 porodilja u radnom odnosu isplaćujemo. Novim općim kolektivnim ugovorom najniža plaća utvrđena u iznosu od 2,31 km po satu, što znači zavisno od fonda sati, neto plaća koju isplaćujemo porodilju u radnom odnosu kreće se u raspon od 388 do 425 konvertibilnih maraka plus plaćeni doprinosi jedni i drugi. To iznosi negdje između 625 i 678 konvertibilnih maraka. Sve zavisi od fonda sati za mjesec dana. Mm-hmm. Ono što moram posebno naglasiti, za ovih 39.196 korisnika
Na godišnjem nivou iz budžeta se servisira negdje oko 59 miliona i to redovito. Znači, nikad nismo ni jednog feniga ostali dužni bilo kojem korisniku, redovito se te naknade, odnosno prava ostvarena po ovom zakonu servisiraju. A mjesečno za izmirivanje, znači obaveza prema korisnicima koji su ostvarili bilo koji vid prava, to je negdje oko 4 miliona i 900. Znači 4 miliona i 900 i na godišnjem nivou to je negdje oko 59 miliona za negdje 39.196 korisnika. Ministrice, hoće li osobe koje su smještene u socijalne ustanove imati neke prednosti kada je riječ o zdravstvenoj zaštiti? Spominjalo se da će dobijati neka ortopedska pomagala i neke druge vrste pomoći. Jeste. Znači, osobe koje su smještene u ustanove socijalne zaštite, a takvog su socijalnog statusa da ne mogu platiti izdavanje ličnih dokumenata, to će im biti omogućeno putem našeg ministarstva i putem kantonalnog centra za socijalni rad, a također i osobe koje nisu zdravstveno osigurane i nemaju zdravstvenu zaštitu po propisima o zdravstvenom osiguranju, a smješteni su naše ustanove socijalne zaštite, također će ministarstvo snositi troškove. Ono što želim još da istaknem i što je bitno u ovom zakonu je da se uvodi centralna baza podataka svih korisnika socijalne zaštite po ovom zakonu na kantonu Sarajevo. Ta baza će biti povezana sa svim općinskim službama socijalne zaštite i zaštite porodice sa djecom i korisnicima koji su smješteni u našim ustanovama. I još jedan podatak, dakle, da osobe sa invaliditetom koje ne mogu ostvariti pravo na ortopedska, tiflotehnička i druga pomagala, ukoliko ih ne mogu ostvariti po zdravstvenom osiguranju, u skladu s našim podzakonskim aktima, obezbijedit će to naše ministarstvo. Dragi moji gosti, nažalost više nema vremena za naš razgovor. Drago mi je da ste bili moji sagovornici na ovoj vrlo značajnoj temi za grad Sarajevo kada je riječ o socijalnoj zaštiti. Evo, mi se družimo nekom drugom prilikom. Hvala lijepo i doviđenja. Hvala još jednom.